Evo ga, sa nama je ime... Esmir Bešlija, imam 10,5 godina, imam bika, zove se Zvjerota. Dvije godine 750 kila. Biće iće na tonu. Sin od Jelenka što je kod Djanga, kupili smo ga iz Han pjeska. Zvjerota će postati šampion ako Bog da. Je li te strava bikova imalo? Pa jest, malo, ali nije puno. Nije puno. Dobro. A ovaj bik što se uvodio, čiji je on? Moj. I on je tvoj, kako se on zove? Zvjerota. A on je Zvjerota. Ima jednog bika, dvije krave i četvero stavljeni junadi. Ako bol da krava će mi u decembru otavit jednog bika bodača. Jednog bika bodača? Da. Ako Bog da. I mi se radimo tobi. A kako škola? Dobro. Jel sve pece? Da. Sve pece? Sve pece. Svaka tebi čast. 10,5 godina. Da. Dobar si, momak. Neke tebi sasreću ovom. Mi želimo puno uspjeha u tom i da uspiješ. Onaj kad pijeću ovdje pravom postupu, niste postupu, ja sad si mi to više. Sad publik se radi, on zove neki dan, se radi da ti budu. Mislim da su krivni prema kako je stavljeno? Ne, pike s vama boje. Nije. Nije. Pike. A i on je gore negdje.